Najprije izražavam sućut obitelji ravnatelja KBC-a Rebro, gospodina Ante Ćorušića, koji jutros tragično preminuo. Izuzetno smo i šokirani i ožalošćeni tom vješću. Bio je sjajan čovjek i sjajan prijatelj i jako nam je svima teško zbog ove nevjerojatne vijesti s kojom smo bili suočeni prije otprilike sat i pol vremena. Kada je riječ o ovom današnjem projektu, dakle dovršetku obnove ovdje Palače Bužan u Opatičkoj ulici, sjedišta Ureda za opće poslove Vlade i Hrvatskoga sabora, obnova vrijedna 5,4 milijuna eura, dijelom iz Fonda solidarnosti, dijelom iz Nacionalnog programa oporavka i otpornosti, u potpunosti konstrukcijski obnovljena, cjelovito obnovljena, energetski obnovljena, sa kombiniranjem i takozvanim blendiranjem različitih izvora sredstava. Vidjeli ste i sami, više od 2000 kvadrata zgrade koja je zaštićeno kulturno dobro i koja će zaista svima onima koji će ovdje dolaziti, a posebno onima koji će raditi, predstavljati sjajne uredske prostorije. Čestitke gospođi Vrhovski, zahvala ministrici Obuljen Koržinek, ministru i potpredsjedniku Vlade gospodinu Bačiću, projektantima, izvođačima, nadzoru, konzervatorima, svima koji su proteklih nešto više od 2 godine radili na realizaciji ovoga velebnog projekta, koji je samo jedan od brojnih projekata ulaganja u kontekstu obnove u različite zgrade, institucije, obrazovne ili sakralne objekte na Gornjem gradu. Evo tu pored nas u Opatičkoj, zgrada Instituta za povijest, zgrada HAZU, a nakon toga Muzej naivne umjetnosti, atelje Meštrović, povijesni muzej koji će se proširiti na bivšu zgradu državnog hidrometeorološkog zavoda, crkva Svetog Marka, crkva Svete Katarine, Klovićevi dvori, gimnazija Tituž Brezovački i druge gimnazije i u konačnici obnova zgrade Hrvatskoga sabora. Samo su neki od primjera ogromnih ulaganja u obnovu na Gornjem gradu, a da ne govorimo o kulturnoj baštini, institucijama, zgradama, muzejima i crkvama i u Donjem gradu. Dakle, veliki, zahtjevan, skup projekt, međutim projekt koji će trajati zbog visokog stupnja protupotresnih standarda pri konstrukcijskoj obnovi i sretan sam da ćemo u vremenu koje je pred nama malo pomalo ovdje otvarati prekrasne palače koje će, nažalost, nakon užasnog potresa iz ožujka 2020. mnoge od ovih starih povijesnih zgrada učiniti još ljepšima. Evo, to je...